Brinje, mjesto u Ličko-senjskoj županiji, bogate i slavne prošlosti, bogato prirodnom i kulturnom baštinom, idealno je mjesto za izlet i aktivni odmor. Naziv Brinje prvi se put spominje 1343. godine, a krajem gospodare krčki knezovi Frankopani koji u Brinju podižu utvrđeni grad Sokolac, čije ostatke možete pogledati i danas. Ulaznu kulu i zidine te kapelu Presvetog Trojstva sa stalnom postavom izložbe Plemički grad Sokolac. Uz već spomenuti frankopanski grad Sokolac od bogate kulturne baštine možete posjetiti i kapelu Svetog Fabijana i Sebastijana, crkvu Svetog Vida, zbirku narodnog blaga, kameni most sa sunčanim satom iz 1801. godine. Brinje je poznato i po prirodnim ljepotama, a posebno vrijedna je Siničić spilja s natpisima starima preko 10.000 godina i endemskim rakušcem. Brinje je odličan izbor i za aktivni odmor, slobodno penjanje po stijenama, biciklizam, pecanje, lovni turizam i planinarenje. Ako vaš izlet potraje više dana, u Brinju možete naći privatni hotelski smještaj, a u vrijeme zimskih mjeseci Brinje je idealno mjesto za organiziranje poslovnih kongresa i prezentacija. U neposrednoj blizini Brinja nalazi se utočište za medvjede Kuterevo, kuća bajke u Ogulinu, izvori rijeke Gacke te tvrđava Nehaj u Senju, tako da svoj izlet možete obogatiti dodatnim destinacijama. Dobrodošli u Brinje!